Evo, mislim da je više manje kolegica Vesna pokrila sve, međutim čovjek gdje god zagrebeš, pronađeš nekakav oblik nereda, nekakav oblik svega onoga što Hrvatska nije i ne smije biti. Ponekad i stekneš dojam da na sva rukovodeća mjesta, dakle i van ministarstava, dakle i na rukovodeća mjesta, čak i što je žalosno i u sportu, stekneš dojam da si naručio s AliExpressa nekoga ko bi trebao upravljati određenom organizacijom da bi definitivno dobio puno, puno bolje rješenje i puno bolji proizvod od ovoga što imamo. Ono što ću ja ponoviti jest činjenica da ćemo zatražiti od Državne revizije da pročešlja financije Hrvatskog teniskog saveza, njegove prihode i njegove rashode. Također, ono na što želim upozoriti je da Hrvatski olimpijski odbor nekako pere ruke od svega onoga što se do sada događalo ili do ovih zadnjih izmjena zakona o sportu. Tumačeći to kao, eto, to je bila obveza Hrvatskog teniskog saveza, mi smo to amenovali, na nama nije bilo da to provjeravamo, ma vidimo li. Dakle, vi financirate, ali eto, vi ne trebate provjeravati. A ako već ne trebate provjeravati, onda jeste li barem postavili pitanje tko je za cijelu takvu situaciju, a mislim na situaciju financiranja i lažiranja dokumentacije da bi određeni izbornik dobivao mjesečno negdje oko 1330 eura, dok su stvarni troškovi onih ljudi koji proizvode naš najbolji proizvod, a to su u ovom slučaju sportaši ili ovdje tenisači, njihove trenere koji s njima stvaraju rezultate i dalje financiraju, dakle, obitelji pojedinog sportaša. Mi svi se sjećamo, evo sad, zadnjih dana našeg Dina Prižmića i jednog ponosa, evo ja sam ga barem i osjećao, nekako jer, poglavito kad ga hvale svi oni koji su u tom sportu najbolji, i onda kad malo razmislite o putu kojega je prošla obitelj Dina Prižmića i njegov trud i rad, onda zapravo vam dobiva na težini ovaj problem kojega mi ovdje imamo. I ovdje priča nestaje. Hrvatski teniski savez nastavlja i dalje sa istom praksom. Možda je jedina sreća u nesreći što su pred nama izborne godine, ne samo u političkom smislu, nego i u kontekstu predsjednika Hrvatskog olimpijskog odbora, a onda samim time će sigurno doći na red i Hrvatski teniski savez. Tko će tu kome figurativno skinuti glavu, ostaje nam za vidjeti. Ukoliko dođe do skidanja glava, zasigurno je to jedan oblik potvrde da netko u ovoj državi je u onom što nije nikada smio dirati, a to su sni djece, to su znoj djece, to je trud i rad, dakle da plati glavom pozicije. I na koncu ono s čime bih zaključio jest da ukoliko otvorite stranice Hrvatskog teniskog saveza, pokušajte pronaći tamo što je to njihov cilj. Otkrivanje talenata, razvoj sporta, što? Ja mislim da sve drugo je osim ovoga ovdje, a o tome nam svjedoči zapravo ova praksa o kojoj smo, kako je kolegica već i rekla, već govorili nekoliko puta u Hrvatskom saboru, a i nastavit ćemo govoriti. I ovdje najavljujem, dakle, sve slične stvari koje se događaju, a opet temeljem prijava roditelja, i pozivam ih da nas zatrpaju sa svim problemima, dakle, i u ostalim krovnim organizacijama na području sporta u Republici Hrvatskoj. Hvala vam.